Zašto je Bitcoin problem? Mnogi se pitaju zašto je Bitcoin problem bankama, vladama, korporacijama, kartičarskim kućama i svima drugima. Zašto su se svi okomili na taj Bitcoin? Mnogi će vas pitati, mnogima i nije jasno. Mnogi će vama doći pa će reći čekaj malo pa po čemu je taj Bitcoin poseban? Kakav to Bitcoin rješava problem? Kakav je njegov utility? Koja je njegova vrijednost? Zašto bi ja trebao koristiti Bitcoin danas sutra? Mnogi će sutra pitati što je to CBDC? Što to dolazi? Kakve su to sad valute? Kakve valute? Kakve kriptovalute? Kakav novac? Kakav virtualni novac? Zašto bi netko trebao baciti toko na Bitcoin? I kad vas netko to pita, ako ima imalo onako u glavi 2 i 2 da poveže o čemu se ovdje radi, pokažite mu ovu sliku koju ću ja vama sada pokazati. Ovo sam našao na engleskom jeziku i za vas sam ovo išao prepraviti na naš, da bolje razumijete, da bolje shvatite, da bolje vidite, tako da od srca vas pozivam i naravno kad vam pokažem o čemu se radi, Napišite svoj komentar dolje, a ako ste ujedno i pretplatnik ovog kanala koji je stavio like i komentar, ulazite u izvlačenje, nekome ću dati ovaj uh, brutalni tangen wallet, tako da cold wallet uvijek je dobro imati sklonicu svoje kriptovalute sa, sa mjenjačnica na novčanik. Međutim, idemo pogledati o čemu se ovdje radi i koja je to kristalno jasna slika. Jedan kroz jedan. Kakav to problem Bitcoin rješava? Pa gledajte, kad imate Bitcoin, nemate centralne banke koja može određivati što ćete, kako ćete. Nemate kartičarske kuće, nemate vlade, nemate države. Znači, vi s njih svih zaobilazite. Ovo je jedna od najboljih grafika, jedna od najboljih najboljih prikaza na koje sam ja naišao do sada doslovno da je svakom jasno jedan kroz jedan zašto su svi protiv Bitcoina i kakve to probleme Bitcoin rješava i što to nama Bitcoin donosi na scenu svojom pojavom. 2008. godine u jednoj od najvećih svjetskih kriza, bankarskih kriza, općenito gospodarstvenih kriza, nakon te godine je i nastao zbog svega toga upravo Bitcoin kao rješenje za sve te probleme kao izlaz prvi put u povijesti nakon bankarske krize pojavilo se rješenje pojavio se izlaz i mi sad imamo taj izlaz i ovako taj izlaz izgleda i ovako taj izlaz prikazuje koga se sve eliminira sa Bitcoinom i zašto je svima njima Bitcoin problem. Pretplatite se na ovaj kanal ako još niste, ovo će biti luda godina, pratit ćemo sve živo ovdje što se događa, Bitcoin, sve druge kriptovalute, sve najnovije kripto vijesti, kripto informacije, tako da pridružite mi se na ovom putovanju. Ja vas srdačno pozdravljam.